Dobro jutro, želimo vam sa sjevera. Iako sipi lagana kišica, vjerujemo kako će ovo jutro danas biti dobro i lijepo varaždinskim osnovnoškolcima i malim vrtićancima. Naime, njima jutro se stižu 3 tone mandarina slatkih neretvanskih. Te mandarine poklanja im grad Varaždin i to u sklopu projekta zdravih obroka u varaždinskim osnovnim školama. Taj projekt jutro će biti predstavljen u tamošnjoj prvoj osnovnoj školi. Svakako valja dodati da je to hvale vrijedan projekt s obzirom na to da se u varaždinskim osnovnim školama, ali i u cijeloj županiji, u školskim kuhinjama hrani više od 90% djece. A grad Varaždin već godinama je i uzor kada je riječ o angažiranju pomoćnika u nastavi, bez obzira na to što se oni svake godine javljaju na projekte kojima se financira njihov rad, svako dijete koje treba asistenta u nastavi bezuvjetno ga i dobije. U Varaždinskoj 6. osnovnoj školi trenutačno je 7 pomoćnika u nastavi. Svakodnevno rade s djecom kojoj je potrebna pomoć, bilo u praćenju nastave ili pa kao tehnička pomoć. Bez njih bi toj djeci odlazak u redovitu školu bio težak, pa čak i nemoguć. Dijete ne mora čekati učitelja da mu pomogne. Ne mora biti ovisno o drugim učenicima iz razreda moliti ih za pomoć, već ima nekoga komu pruža tu tehničku pomoć i dijete se može posvetiti učenju i druženju koje sva druga djeca. I trude se biti što samostalni jer njih pomoćnici u nastavi potiču na samostalnost. Zlata je već 4. godinu u školskoj klupi sa osmašicom Emom i pomaže joj u svemu što treba. Pomažem pisati, tak nekak ja ne mogu, ove tehničke stvari i to je to. Puno znači normalno jer i pogotovo radi tih učenika kojima to treba. Ja mislim i da bi roditelji bili potpuno šokirani da to samo prestane jer tako da mislim da ne bi bilo dobro da učenici ostanu bez svoje podrške. Njezino radno mjesto, kao i ostalih 38 pomagača u vrtićima i školama u Varaždinu, financira se iz 3 izvora. Projektom Europske unije, zatim Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta te Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. No prije toga grad je pomoćnike financirao iz vlastitog proračuna. Da se bilo što izjelovi, mi od tog programa ne odustajemo. Bili smo prvi u Hrvatskoj kad smo ga i uveli i nastavit ćemo ga dalje bez obzira da li prilikom fondova putem državnih projekata ili gradskog proračuna. Pomoć asistenata u nastavi iznimno je važna ne samo za djecu. Bez njih teško bi bilo i nastavnicima. Nama asistenti znače ono skoro pa sve, jer su oni nama tehnička podrška, znači oni su ruke praktički djeci i poslije dobijemo opet feedback od njih, jer su to sve osobe koje su osposobljene za to i znamo, znači posebno koje zadatke moramo s njima uvježbati, koje su im slabije točke i ne znam, evo recimo meni je nastava se poboljšala od tog vremena kad smo ih dobili ono bar za 100%, ako ne i više. U gradu ističu da je obrazovanje jedan od prioriteta, pa pokaže li se naknadno potreba za pomoćnicima mimo natječaja, grad će ih financirati iz proračuna. Sa školskih tema mi ćemo se prebaciti na glazbu. Ljubitelji džeza već znaju kako je mjesec studeni u Čakovcu rezerviran za popularni jazz fair. Ovogodišnji jubilarni 20. počinje u srijedu u Čakovičkom centru za kulturu. Biće to 3 dana uistinu vrhunskog džeza uz Vlatka Stefanovskog, Krisa Džereta, Big Benda HRT-a i mnoge druge vrhunske glazbenike i džeziste. A mi vas s ovom glazbenom razglednicom i glazbenom pozivnicom pozdravljamo iz Čakovca.